znači gledamo video uradak studentica iz Dublina koje su provele cijeli semestar kod nas i koje su zapravo pokušale na svoj način uhvatiti ambijent i Osijeka i okoline. To su djevojke Rebeka, Izabel, Lijen i Marta koje su bile kod nas. Uvijek je zanimljivo vidjeti kako neko tko dolazi iz drugog kulturnog područja zapravo doživljava naš grad i okruženje. Prilagodila jako dobro, zato što osnovna razlika koja je njima bila jako važna je da se kod nas radi u manjim grupama i da su dobile puno osobne pažnje, dok u Irskoj se studira puno većim grupama, iako naravno ima i to svojih prednosti. Ja sam se upravo vratila sa svoje mobilnosti gdje sam bila kao profesor na istom institutu. Tamo sam predavala uvodu kostimografiju za film i televiziju, kao i za kazalište, i zapravo to jedno interdisciplinarno okruženje tamo je nešto drugačije nego ovo ovdje. Tako da smo mi zapravo u prošlom semestru imali taj jedan miks naših, kao što su i studenti njihovi bili ovdje, njih 4, i naših 6 je bilo u Dublinu. Isto koliko su irske studentice bile oduševljene Osijekom, toliko su naše bile oduševljene Dublinom. Bilo je zanimljivo iskustvo jer je drugačiji pristup rada prema studentima i prema samom poslu. Imaju više koncentriranih predmeta koji su zapravo napravljeni kao veliki projekti, dok je recimo kod nas ovdje u Osijeku više rascjepkano na sitne predmete koji se onda detaljnije nekako baziraju na pojedine stvari. Bilo je zanimljivo, jako lijepo, ljudi su jako pristupačni, jako su veseli, stvarno su spremni pomoći i nekako je zanimljivo bilo biti okružen različitim kulturama, što recimo u Osijeku kao manjem gradiću nismo toliko, dok je u Dublinu stvarno smo mogli vidjeti sve i svašta. I ne mogu reći da je jedan program bolji ili lošiji, nego imam dojam da je zapravo ono što se desi kod Erasmusa, da zapravo dođe do to jednog novog entuzijazma kad se uđe u novu kulturu, u novo okruženje i zapravo povuku nekako best of both, što bi se reklo, da izvuku ono najbolje iz jednog i iz drugog programa. Više se radi filmska scenografija, što ovdje kod nas nema baš. Mi se više baziramo na kazališnoj scenografiji i to mi se jako svidjelo, pošto mene zanimaju filmovi. Imaju filmski studio, imaju kamere koje možeš posuditi na faksu pa se slobodno baviti njima. Imali smo dosta projekata na koje smo radili. Super mi je što na faksu imaju kao društva koje mogu osnovati studenti, poput Live drawinga, dance society, drawing society i takvih. Ima raznovrsnih stvari na koje možete još ići umjesto samo na predavanja. Jednog dana bi voljela raditi na filmu, bilo to u scenografiji, kostimografiji ili nekom drugom polju, ali samo da radim na filmovima. Uhvatila sam dva projekta. Jedan od tih projekta je bila opera koju smo radili u suradnji sa umjetničkom, to jest glazbenom akademijom u Dublinu. A drugi projekt je bio Viewfinder, to je znači bilo nešto vezano za filmsku industriju, nešto sasvim novo za mene. Naučila sam jezik, naučila sam te nekakve fraze, živjela sam sa Irkinjom baš u kući, to je bilo malo teže u početku razumjeti. Domio mi se taj način, brz način života i dosta drugačiji pristup prema studentima, znači tamo je dosta hladniji pristup, nema nekakvih psihičnih emocija, svi smo jednaki. Mislim i tu, ne da se previše razlikujemo, ali dosta su hladniji ljudi nego ovdje. I važan je taj tempo, znači svaka dva tjedna se radi nešto novo. Ja sam na primjer imala suradnju sa kolegicom iz Njemačke i sa kolegicom iz Španjolske. Nas tri smo zapravo radili projekt vezan za operu, mi smo radili dizajn za kostime, tako da je bilo to jako zanimljivo za mene, jer smo baš vidjeli koliko smo zapravo drugačiji. Ovo je znači baš njihovo Erasmus experience, znači od 4 studentice, i što je zgodno kad to dođe iz pozicije studenta, neke stvari koje mi kao profesori možda ne mislimo kad radimo prezentacije, oni zapravo vrlo detaljno se pozabave sa budžetom i onda im svojim kolegama studentima točno im objasne koliko ih košta let, koliko ih košta autobus od Budimpešte do Osijeka, smještaj u Osijeku, troškovi hrane, do toga da ne znam koliko je taksi, koliko je ulaz u noćni klub, što je naravno kad onda ide iz pozicije mladih ljudi, onda to dođe upravo na onoj dinamici koja njih zanima.
Republika Hrvatska je u program Erasmus pristupila kroz pripremnu fazu 2008-2009. Godine, akademske godine, a od 2011. je punopravna članica. I od tada i sveučilište u Osijeku je jednako tako u programu Erasmus, danas u programu Erasmus Plus, kao najvećem programu biti Europske unije za razmjenu. Ako uzmemo da je temelj internacionalizacije sveučilišta mobilnost, onda možemo i zaključiti koliko je Erasmus važan. Kod studenata u 17. i 18. smo imali 115, sada je to 202 studenta, a na primjer kod znanstveno-nastavnog sa 128 na 199. Dakle, stalno je taj jedan trend rasta. Sveučilište je vrlo važno i to je jedan od strateških ciljeva, internacionalizacija i pozicioniranje na i unutar evropskog prostora visokog obrazovanja i unutar evropskog prostora, znanstvenog prostora. Tako da i tu imamo recimo kod studenata, u prošloj akademskoj smo imali 96, a u prethodnoj 73 dolazna studenta, a kod znanstveno-nastavnog osoblja i nenastavnog 111 u odnosu na 103. Dakle, i tu nije veliko povećanje, ali je povećanje kontinuirano. Vezano za odlaznu mobilnost studenata u protekloj akademskoj godini, onda je to Filozofski fakultet u Osijeku, prednjači sa brojem studenata, nakon toga je Ekonomski fakultet, zatim tu je Akademija za umjetnost i kulturu i tu je Medicinski fakultet, ovo su ostali fakulteti. Mi smo vjerojatno popularni zato što imamo mnogo studijskih programa, jel tako? Vrlo smo raznorodni, imamo i humanističke i društvene studije, tako da doista možemo privući širok spektar studenata, dakle studente iz različitih područja. Austrija, Njemačka, Portugal, Španjolska, zemlje u koje studenti najviše odlaze. Portugal, Slovenija, Španjolska i Mađarska su zemlje u koje najviše odlaze naši nastavnici ili naše nenastavno osoblje. Željela bi otići da upijem neka nova znanja i nauči nešto novo što možda nismo imali priliku naučiti na našoj akademiji. Pa ne znam, najvjerojatnije Irska, Dublin. Prednosti Erasmus programa su što sam put je to tako van je dosta lakši nego kad bi išao na primjer privatno i samostalno. Sad kad bi išao raditi, sad ja odlučim raditi privatno, ići u London ili nebitno gdje i tražiti posao, mislim da je puno teže, je ovako lakše preko Erasmus programa. Još imam prava studentska, redovni sam student i mislim da je to jedan veliki plus. To su milijonski iznosi koje je Europska komisija ulaže u Erasmus program, ali se mi preko naše agencije za mobilnost i programe Europske unije u biti kandidiramo za sredstva za samo sveučilište, što ovisi u godini i o tome koliko ste imali realiziranih mobilnosti protekle godine, znači koliki je to interes. Prvi put sam se s Erasmusom susrela akademske godine 2011-2012. kada sam preuzela održavanje nastave hrvatskoga za dolazne Erasmus studente na našem sveučilištu. Erasmus nam omogućuje da se krećemo, da razmjenjujemo znanja, iskustva, primjere dobre prakse, da naši studenti odlaze na strana sveučilišta i onda se s novim znanjima vraćaju na svoja, a isto tako i nama da oplodimo svoja i nastavnička znanja i svoja znanstvena znanja, da stvaramo nova prijateljstva, ostvarujemo suradnje, radimo zajedničke projekte. Dakle, riječ je o programu otvorenih granica u obrazovanju. Ideja cijeloga programa je da se mladi ljudi kreću, da se osjećaju u svakom kutku Europe kao kod svoje kuće i da odlazak na inozemno sveučilište nije nekakav bauk, nego da se podrazumijeva da tijekom svojega obrazovanja, bez nekakvih predrasuda, bez granica, odlazimo ondje gdje mislimo da ćemo u tom znanstvenom smislu profitirati. Potiče se također ovim programom i učenje stranih jezika. Poseban se naglasak stavlja na jezike koji su manje poučavani kao što je hrvatski, čime se također ostvaruje jedna od temeljnih ideja Europske unije, a to je očuvanje europske raznolikosti, ali u tom europskom jedinstvu. Krenuli smo vrlo stidljivo, na hrvatskom su bile samo 4 studentice, 2 Poljakinje, 1 Mađarica i 1 Njemica, a sad smo došli
došli do brojke od 80-90 studenata po semestru iz cijele Europe i trećina njih otprilike odluči se i za učenje hrvatskoga za strance. Dakle, mi krećemo od samih početaka jer oni ne znaju baš ništa reći na hrvatskom, a kraj semestra dočekaju s nekakvim temeljnim znanjima koja podrazumijevaju da se oni mogu snaći u nekakvim svakodnevnim životnim situacijama. Svoje nastave koje sam držala sam zapravo i prezentirala i našu akademiju u jednom široj populaciji njihovih studenata, pa onda krenete od početka, morate im pokazati gdje je Irska, gdje je Hrvatska, pa u Hrvatskoj znaju gdje je obala, pa im moramo reći gdje je Osijek, pa da moraju letjeti u Budimpeštu ili Zagreb, pa da je to sve jako blizu, pa im onda malo profiliramo grad kao kulturno središte, pa ekonomsko, pa im malo pokažemo i noćni život i kulturu, pa onda se hvalimo kako imamo divno šetalište uz Dravu, pa ako ostanu i preko ljeta da se mogu i kupati, pa to onda njima sve jako izgleda, pa se lijepo izgleda, pa Panonijan, pa malo tih noćnih šema. Onda naravno idemo i u ovu akademsku priču gdje stavljamo akademiju u kontekst sveučilišta, gdje mi nismo samostalna jedinica, nego smo zapravo dio sveučilišta Josip Juraj Strossmayer, jer kao što znamo da studenti kad dođu na jednu sastavnicu mogu birati predmete iz svih sastavnica, pa onda si izabrati nekakav miks na kojem oni žele sudjelovati i onda im objašnjavamo da to nije kampus kao što su oni navikli, nego da su kod nas zgrade cijelog sveučilišta po cijelom gradu, tako da im onda pokazujemo baš studentske radove i naše prostore i kako izgledaju ovi prostori u kojima smo mi sada nalazimo, da imamo sve radionice, da imamo prostora za dosta individualizirane rad, jer njihove grupe su puno veće. Ovo su baš irske studentice, pa smo onda i njih stavile, pa to onda baš bilo zgodno da oni vide same sebe i onda su one preuzele prezentaciju i nastavila svojim irskim kolegama pričati kako im je bilo puštati onaj filmić od malo prije. Ja sam studirala u Irskoj, pa sam onda magistrirala u Americi, pa sam opet doktorirala ovdje i to nekako povezala. Tako da ja osobno sam prošla taj krug i zapravo mislim da to je idealno kada prođete što više različitih načina studiranja. Zato sam jako poticajna našim studentima da idu na što više razmjena. Ja sam na Erasmusu u tom svojstvu bila čak 5 puta. Prvi put 2013. u Wroclawu u Poljskoj na njihovoj katedri za slavistiku. To su sve boravci od po tjedan dana. Dakle, studenti mogu boraviti semestar ili dva, a mi nastavno i nenastavno osoblje do 2 mjeseca. Dakle, od 5 radnih dana do najviše 2 mjeseca. 2015. sam bila u Gdańsku na sjeveru Poljske, također na odsjeku za slavistiku. 2017. sam bila u Jeni, u Njemačkoj. To je bilo posebno izazovno jer je vrlo malo studenata. To su uglavnom podrijetlom Hrvati, druga, treća, čak i četvrta generacija. Išla sam tamo kao gostujući nastavnik, odnosno predavač. 2018. bila sam u Londonu na University College of London. I evo, prije 2 mjeseca vratila sam se iz Lisabona. Tamo smo također bili na sveučilištu na programima hrvatskoga za strance. Idem na stručnu praksu i tamo ću raditi na različitim projektima, filmskim projektima. Ovo mi je prvo iskustvo, jako se veselim. Veselim se novim ljudima i novim profesorima, novim studentima, novom gradu, novim običajima, kulturi. Zapravo se stvarno svemu veselim, ne znam šta bi onako posebno izdvojila. Jako me zanimaju, na primjer, keltski običaji po kojima je, na primjer, Irska poznata. Nadam se da će imati vremena, na primjer, to možda malo proučiti. Isto me tako zanima, na primjer, Greenhouse, Velika Britanija, ali dijelom i Irska je zapravo poznata po njihovim tim kućicama koje oblikuju za biljke. To me isto eto zanima. Hrana, ne znam, nadam se da će biti dobra. Ma jedva čekaju da se vratimo ponovno, ićemo mi ponovno i kod njih, tako da, stvarno, super iskustvo.